pitanju, dobro pitanje, lijepo pitanje koje je vrlo zapravo jednostavno odgovoriti. Kako vidi bilo koji hrvatski građanin, ja znam recimo jedno pitanje koje je velik broj članova Domovinskog pokreta muči, nisu ni za korupciju, ni za puno stvari koje smo vidjeli u posljednjim mandatima, ali nisu ni za neko kojim se to nazorski nije blizati. Međutim, kako sam rekao, imali smo srijedu 17. praznik demokracije, mogućnost rijetku, jednom u 4 godine izlaska na izbore. Tko je iskoristio tu mogućnost i dobili smo, možete misliti, konstelaciju kako smo dobili. Znači, neupitno da je HDZ relativni pobjednik izbora i stranke oko njega, ok, da je drugoplasirani SDP sa grupacijom stranaka i da je treći Domovinski pokret. Dobili smo, ako ćemo tumačiti te poruke, vrlo jasnu poruku da, jer činjenica da je HDZ izgubio, da ima 5 mandata manje nego što je imao prošli put, ali jedan izuzetno respektabilan broj u odnosu i s obzirom da je u pitanju treći praktično izborni ciklus. SDP je dobio koliko je dobio sa partnerima u jednoj širokoj koaliciji i Domovinski pokret sa svojom politikom, kako ste rekli, i borbe za jači suverenizam, za jaču nacionalnu državu, za demografski oporavak Hrvatske, svašta nešto, pa između ostalog borbu protiv korupcije i prozivanje ove suradnje i borbe protiv financiranja novosti itd. itd. smo dobili i postali i zadržali zapravo status treće snage. Šta nam govori pragma? Znači, karte su podijeljene, pragma nam govori da trebamo sjesti i razgovarati, sagledavati prostor kakav je. Šta trebam skakati od jada i bijesa što nemam 76? Nije realno. Da sam imao 76, mi bi danas ovdje lijepo bi vi pitali pitanja koji su prvi koraci u vladi i koji su ministri i mi bi o tome razgovarali. Volja hrvatskih birača je iskazana jasno, mislim da je neupitna. Na tom tragu, apsolutno ništa od onoga što pokušavaju neki progurati sad kroz medije, da je Domovinski pokret neprincipijelan, da radi nešto što nije rekao, da sasvim nešto drugo od onog što je obećavao, da nismo spremni za ove varijante. Apsolutno smo spremni za sve scenarije. Ja znam da to sve one koji su protiv Domovinskog pokreta bili ranije smeta, ali eto, tu smo, spremni smo, treći smo, ogromnu potporu u hrvatskom narodu imamo.